Dobro vam jutro. Prohladno je, nikako nije za kratke rukave kao proteklih dana. Iz policije javljaju kako je situacija u prometu dobra, kako je noć protekla mirno, no situacija nije dobra i nije mirno nikako za 15 maturanata koji su privedeni jučer tijekom norijade. A mi se nalazimo ovdje ispred Imunološkog zavoda, čiji radnici danas još jednom u 10 sati paralelno sa sjednicom vlade kreću u novi prosvjed. S nama je gospođa Lidija Jagarić. Dobro vam jutro, vi ste povjerenica Sindikata energetike, kemije i nemetala u Imunološkom zavodu. Dobro jutro, tako je. Zbog čega novi prosvjed? Pa vrlo jednostavno. Godina dana je prošla, čini mi se petog da je prošle godine povjerenstvu pri Ministarstvu gospodarstva, povjerenstvo za odabir strateškog partnera. Dakle, mi ni godinu dana nakon toga ne znamo o sudbi Imunološkog zavoda. Dakle, već tada smo rekli da je za Imunološki zavod kasno. Ja sad ne mogu reći čak ni da je prekasno. Mi više nismo niti na respiratoru. Mi smo stvarno umirući pacijent koji, ukoliko se nešto brzo ne desi, mi dalje nećemo moći. A to će biti šteta za građane kompletno i za zdravstvo i za preventivu i za šta god hoćete Republike Hrvatske. Nagađalo se da će danas se naći na točka dnevnog reda da će biti Imunološki na sjednici vlade. Toga ipak danas nema. Vi ćete unatoč tome prosvjedovati i neće vas spriječiti ni kiša? Ne, neće nas spriječiti kiša, pa to se i nebo plaće zbog Imunološkog zavoda ako će padati. A i ako neće, nije sunčano, zato i nama nije sunčano. Mi želimo potaknuti odgovorne ljude ove zemlje da donesu što prije odluku. A stavovi sindikata EKN-a su vrlo jasni. Mi smo od prvog momenta zapravo protiv privatizacije ovog zavoda. Jer ja volim pitati što će biti sljedeće. Da li vojska, da li policija, da li Hrvatski zavod za transfuzijsku medicinu, da li zavod za javno zdravstvo, da li školstvo, da li bolnice. Što je sljedeće na redu kad se privatizira Imunološki zavod? Pozdravljam inicijativu Vizije Kroatike. Zahvaljujem svim građanima koji su trgnuli od sebe da bi zapravo spasili nešto što je već naše. Jer Imunološki zavod je 122 godine naš. Ja ne vidim razlog zašto bi ja ponovo kupila svoj stan. Ili vi svoj, ili bilo ko. Pa zašto bi onda tako mi ponovo građani kupili svoj Imunološki zavod? Ja u to ne vidim svrhu. A nažalost vidjeli smo da samoupravljanje nije prošlo niti u socijalizmu. Bojim se da neće proći niti ovdje. Ja sam vrlo često znala reći da je država se maćehinski odnašala prema nama. Ne mislim to u smislu nisu nam davali, ne znam, nekakve kredite, nisu nam dali. Država je pogriješila onog momenta kad je dozvolila 1992. ili 1993. godine privatizaciju, odnosno da se Imunološki zavod pretvori u trgovačko društvo. To se nikako nije smjelo dogoditi, jer trgovačko društvo nije ni Hrvatski zavod za transfuzijsku medicinu. Hvala vam lijepa na ovim informacijama. Puno sreće u prosvjedu i nadamo se da će se sudbina Imunološkog zavoda riješiti na korist radnika Imunološkog zavoda. Svima je jasno da ne treba kupovati skupa cjepiva izvana ako se isto, ako ne i kvalitetnije i jeftinije, može proizvesti i kod nas. Toliko od nas u ovom javljanju. Dobro vam jutro, nije norijada, ovi mališani iza nas vježbaju kako gasiti šumski požar. Zbog određenih razloga nije prava vatra, nego se vježba na metama. Mi se nalazimo ovdje u Hrvatskom šumarskom institutu u Jastrebarskom, koji danas ima svoj dan, peti dan otvorenih vrata. Pozdravljam ravnateljicu instituta, gospođu Dijanu Vuletić. Dobro vam jutro. Dobro vam jutro i hvala što ste popratili ovaj naš događaj. Recite, čime se bavi Hrvatski šumarski institut i vi osim dana otvorenih vrata danas imate jednu veliku obljetnicu? Pa da, Hrvatski šumarski institut jedan je od 25 javnih znanstvenih instituta u Hrvatskoj i mi pokrivamo istraživanja u znanosti vezana uz šumarstvo, uz prirodne resurse i sve drugo što, onako bi rekli, zeleno, čak i zelenu infrastrukturu po gradovima. Slavimo i 70. obljetnicu istraživanja u obliku instituta. Bilo istraživanja i prije, no međutim ne tako organizirano kao u institutu. Uz, naravno, moram spomenuti evo ovom prilikom i 250. godišnjicu šumarstva koju ove godine cijela struka obilježava, pa tako nam je jako svečano cijelu godinu. Evo, a ovaj dan otvorenih vrata već po peti puta organiziramo sa svrhom da malo populariziramo i struku i šumarstvo, ali i znanstveno istraživanje, samu znanost koja se obavlja u svrhu poboljšanja i očuvanja naših šuma. Tako da smo pripremili, svake godine odradimo jednu zanimljivu temu. Krenuli smo 2011. sa Međunarodnom godinom šuma, koja je proglašena isto na inicijativu Hrvatske, pa smo kroz šuma i zdravlje, šuma i voda, pa šuma, značaj zelenih tih površina u parkovima, došli evo do ove godine do teme šumski požar i šta vatra može učiniti šumi. Usput da spomenem, imamo
jedan projekt međunarodni značajni IPU, značajan holistik, to vidite tamo plakat. Ona se upravo bavi sa tom problematikom značaja i upravljanja sa gorivom, masom i šumskim požarima na Mediteranu, što je izuzetno važno. Hvala vam lijepa. S nama je gospođa Sanja Perić, koordinatorica svih ovih događanja ovdje. Dobro vam jutro. Dobro jutro, lijepi pozdrav svim slušateljima i gledateljima vaše emisije. Recite, ovo je osnovna škola ovdje iz Jastrebarskog. Ko će sve doći, koga sve pozivate na dan otvorenih vrata, vrtići, škole, koliko djece očekujete? Danas očekujemo preko 1000 djece. Znači i ove godine, kao i svih ovih 4 godine prije, imamo preko 1000 djece posjetitelja, ne samo djece, nego iz ovoga adolescenata i odraslih koji dođu, koji su zainteresirani za saznanja vezana za šumu i šumarstvo i općenito za prirodu. Kao što vidite, sami ste rekli, iza nas tema je šuma i vatra i ovdje imamo jedan mali tečaj o šumskim požarima. Ali mi imamo niz vođenih tura, radionica, edukacija, projekcija. Također imamo i likovnu radionicu i natječaj koje smo imali, tako da imamo izložbu najljepših likovnih radova koji su osmislila djeca iz dječjih vrtića, iz osnovnih škola, ali također i srednjih škola. Djeca ovdje sada simuliraju gašenje požara, bit će i sadnji, čega će još sve biti? Imamo, kao što sam rekla, niz edukativnih radionica interaktivnog tipa, imamo kostimirano vodstvo. Radionice su kako posaditi biljku, mjerimo dimenzije stabala, mučkanje u labosu, kako odrediti pH. U principu dajemo informacije svima, onima od onih najmlađih do onih najstarijih, da se upoznaju sa znanstvenim dostignućima, ali na popularistički način primijenjeno njihovom dobi i uzrastu. Hvala vam lijepa. Sve to kako bi se djecu naučilo zaštititi šume. Tako, i promovirati šumarstvo i šumarsku znanost. Hvala vam lijepa. Evo ga, toliko od nas u ovom javljanju. Nadamo se da će ova djeca naučiti i to zapravo da se to znanje prenosi, kako je vrlo bitno sačuvati ovo bogatstvo šumsko koje Hrvatska ima, jer jedan opušak može napraviti, bačeni opušak može napraviti veliku štetu.